Odrastanje u velikoj porodici djeci Savkovića predstavlja veliku radost. Svi se lijepo slažu, a stariji paze na mlađe. Ja imam dosta braće i sestara i fino se slažemo svi u dobrim odnosima. I jako sam srećan kad vidim njih isto sve na okup kad smo zajedno. Kad se druže, stvarno je lijepo. Prazniku Vaskrsenja Hristovog svi ukućani se podjednako raduju. Ovom velikom hrišćanskom prazniku prethodilo je 49 dana posta, a potom priprema vaskršnjih jaja i praznične trpeze. Mi smo svi postili, ja sam čekala baš kad će to i taj post i meni je baš lijepo kad postim i čekala sam baš Vaskrs i sve baš lijepo. U kući u kojoj je mnogo djece, svaki dan podsjeća na praznik. Složni Savkovići sve ih proslavljaju u duhu tradicije i vjere. Prvo se pripremamo za svetu tajnu pričešća, to jest čitav post. Postimo i ja i supruga i svih mojih sedmero djece, slava Bogu, od faktički najmanji do najstariji. Tako da smo taj praznik baš dočekali sa radošću. Mnogi smatraju da je danas teško odhraniti i jedno dijete. Međutim, Savkovići u tome ne vide nikakvu teškoću. Znači, sa vjerom u Boga i sa Božijom blagodaću, sve to ide lako. Bar nama, znamo iz iskustva i znam prije, dok smo imali dvoje djece, bilo mi je teže nego sad njih sedmora dok imam. Savkovići poručuju da je svaki dan u kući punoj djece radostan. Sem praznika i nedjelja je dan koji je rezervisan za druženje svih ukućana. Ističu da djeca donose najveću radost i da su najveće bogatstvo.